2010. godini i sa nekoliko riječi bi vas upoznao sa mojom današnjom temom, tako da lakše možete pratiti, a iako ću ja čitavo vrijeme biti spretan i komentirati šta će do dečki raditi. Tema, kao što znate, je poučavanje i usvajanje igre u obrani 6-0. Dobro znamo šta znači obrana u rukometu. Dobro znamo da se sve obrane, pa i 6-0, moraju sa dugotrajnim upornim uvježbavanjem podizati do jednog određenog kvaliteta. Dobro znamo da to učenje počinje od najmlađih dobnih skupina pa sve do seniorskih ekipa, a isto tako da se nastavlja i dalje sve dok je ono što se kaže aktivnost igračice i igrača u rukometu. Znači, jedan naporan put da odigrati bilo koju obranu, u ovom slučaju i 6-0, da bi ona postala kvalitetna. Razmišljajući što da vam dam akcenat u ovoj mojoj temi, ja ću vam u tom prikazu u jednom slijedu metodskom, u jednoj postupnosti, krenuti od uvodnog vježbica koje naginju nekim obrambenim kretnjama, pa ćemo to polako kroz od individualnog i grupnog rada uvježbavanja metodskog prelaziti iz vježbe u vježbu do onog završnog gdje će biti situacijalni kolektivni rad prikazan, i odlučio sam da akcenat ove teme bude u tom završnom dijelu. Objasnit ću vam zašto. Smatram da svima nama i vama, posebno onim mlađim trenerima, je možda lakše doći da prilikom uvježbavanja obrane u onim prvim i osnovnim tehničkim stvarima možete kroz određenu literaturu doći do određenih vježbica koje su vam potrebne da bi taj rad obavili, da možete u komunikaciji sa svojim kolegama isto tako doći do nekih kvalitetnih informacija, a da situacijalni rad koji se događa za vrijeme utakmice, gdje se dvije ekipe bore za rezultat, jedna ekipa brani se u 6-0 obrani, da tu nastaju sad nakon dobrog uvježbavanja svih onih vježbica u dvojkama, u trojkama, svih onih kretanja, jednostavno nije dovoljno da se odigra jedan kvalitet obrane, bez obzira koliko su igrači pojedinačno, grupno i kolektivno prihvatili i primili ovaj prvi dio. Pa ću ovaj prvi dio o kojem sad pričam provesti vas sa manjim brojem vježbi, ali u jednom metodskom slijedu, da vi vidite kako ide jedan slijed uvježbavanja branića jednog, dvojice, trojke, četvorke itd. A akcenat ponovo ponavljam ću staviti na jedan situacijski kolektivni rad u kojem imamo 6 napadača i 6 obrambenih igrača koji moraju u nekom situaciji rješavati određene probleme. Uzet ću jedan primjer. Najveći problem obrane, na primjer 6-0, je kad napad radi izmjenu mjesta i križanje, posebno ako se kvalitetno uključuju svi igrači, a da ne govori kružni napadač, učestvuju u tome, kada se uz pomoć kružnog napadača na nekoj od pozicija radi blok, sprečavanje branića da napravi određenu kretnju, kako branić, taj koji pokušava biti blokiran, i njegov suradnik i ostali to pokušavaju riješiti, trane svojim iskustvom, pokušam kako sam ja ili kako su me učili da rješavamo u pojedinoj situaciji određene stvari. Eto, rekao sam na primjer 3 primjera, moguće će ih biti više, i nadam se da ćemo otvariti dobru suradnju i da će biti dovoljno jasan u svojim ovim namjerama. Mi ćemo sad početi, dečki će početi od ovih uvodnih jednostavnih vježbi, a ja ću vas pripremati za svaku sljedeću. Dečki,
Dečki će ući svi u 6 metara u onom uvodnom dijelu bez obzira što su se oni razgibali. Imat će kretanje u prostoru, samo će promijeniti. Znači, vi ćete se sad u 6 metara kretati u svim smjerovima. I jednostavno će ti jedan drugi zaobilazit. Dođe ispred igrača, zaobiđeš ga u tebe i tako. Znači, jedan drugi će te zaobilaziti u kretanju. Nemojte mi ići samo ovom tamo. Svugdje ga svima i svugdje nadolazite na nekoga i koga zaobilazite. Nema dođe. Kreni. Ajde. Malo ima pravolinijskog kretanja. Nemate kretnju od kola prema ovom meni. Idete samo u ovom smjeru. Sve koristi. Svugdje vas ima. U šest. Dobro. Sljedeća vježbica je prostor od 9 metara. Dosta jednostavna, ali ćemo je već polako približiti zadacima koji će poslije biti u obrani. Nije nikakva specifična obrambena vježba. Vi ćete se potruditi, dvije ekipe, plavi protiv ovih drugih, da u prostoru iz 9 metara skurat. Nema vrat, nema povratka. Pobjeda. Idemo još jedan put. Još jedan put. Kreni. Paci malo jedan na drugog. Još dva. Još vam jedan ostao. Dobro. Vi koji ste pobjednici, ste u posjedu lopte. Unutar 9 metara. Znači, lopta je kod ovih koji su sad pobjedili. Uzmi plavi lopta. Svi ste ponovo u prostoru 9 metara. Zadaci. Imamo ono klasično naše dodavanje i zadržavanje lopte od 1 do 10. Znači, 10 dodavanja, poen, pobjeda i slično. E, međutim, obrambeni igrači, da bi oduzeli loptu, osim greške, osim oduzimanja, dovoljno je da još napravi faul, oduzeta je lopta, ili izguraju igrača van 9 metara oduzeta lopta. Znači, osim klasičnog oduzimanja, oduzeta je lopta, ako nekom napravite faul, nije se oslobodio, mora predat loptu. Ako ste nekom bacili s loptu vani, urali, isto mora predat loptu. Kreni plavi i brojimo. Jedan, promjena. Faul, stop, promjena. Ne smijete ostati u faul. Želja braniča je da oduzme loptu kroz faul. Čija lopta? 3, 4, 5. Promjena. 1. Faul. Promjena. Promjena plavi lopta. 1, 2, 3. Promjena. Može. 1, 2, otkri se, 3, 4, promjena, izguran igrač vani s loptom, promjena plavi. Pazite kad se oduzima lopta, u kojoj situaciji. Faul, promjena, dugo zadržana lopta, igrač u faulu. Kontakt ostvariti. Zato smo i dali vježbicu, kontakt, pokušaj faul, pokušaj ući igrača s loptom prije nego što se lopte riješi. Faul, izguravanje, plavi.
Plavi, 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 stop! Alo! Plavi, no. Dobro, to je to. Stanite u parove ovaj kut ovdje. Prvi par neka stane. Prvi par neka stane, evo ovdje. Jedan ovdje, drugi do njega. Ajde, prvi par. Sad ćemo nastaviti sa uvodnim vježbicama koji u svom sadržaju imaju obrambena kretanja. Malo ću ih upozoravati na pravilnost kao što svi to moramo raditi, jer u 90% slučaja damo neki zadatak, oni u biti radu kretanja, na primjer u obrani, a ne rade u biti pravilno. I ako to propustimo, nikad neće naučiti. Znači, ako treba spustiti težice, ako treba klizajući korak, ako treba bez skokova i slično, mi to na to moramo upozoravati. Ja ću staviti ove vježbice, one su isto uvodne kao i ove do sada, dok ne dođemo do onih jačih i kvalitetnijih u tom postupku. Prva vježbica je, dva dvojica se držite za, ti za desnu, za lijevu, slobodno se držite. Zadatak vam je sada da provučete prostor između 6 i 9 metara, dva dokonaka linijska, dubinski izlaz, zajedno na 9 metara, povratak kosi natrag i ponavljajući opet pa bočno, i dođete tamo na kraj i prošetate mi prema ovamo, čekate još, nećemo dva puta raditi, ovaj, tri puta na samom, pa će biti kao isto vjerno napravo pa. Odmah drugi pat na premis. Idemo, dva bočna, dubinski izlazak zajedno. Pokušajte uskladi kret, inače mi je na liniju i ponovno. Kreni. Inovano. Idemo na to. Kreni. Zajedno noge. Noge ko blizanci. Ko blizanci. Idemo. Malo ruke podignit, ne smiju visjet na koljenima. Ne moraju biti potpuno iznad glave, ali u visini ušiju. Odatle možete i gore i dole. Kretnje. Dobar. Sljedeća uvodna vježbica je jedan igrač stoji prvi na 6 metara okrenut prema devetercu, a ovi ga drži za kukove. Idemo sad na osim bočno, idemo samo na dubinski izlazak, ali kretanjem u ovom kretanju do 9 metara, vraćanje zajednički prema natrag, zajedno stalno visi na kukovima i prati. Kreni isto. Op. Tako je. Sljedeći dva. Pokušaj uskladiti. Malo se spustite u niži stav da bi težište bilo niže, da ne idete potpuno uspravno. Bez obzira što ovo nisu klasične vježbe, na primjer, ako ih hoću sad ispraviti, onda bi moja primjedba bila da idu u previsoki skok, nisu u toj poziciji stabilno kretanje, spuštanje i odraza. Isto tako da dozvoljavaju da im prednji dio tijela stoji previše naprijed, pa da mu neko zavije u šut kroz glavu, oni ne zna, već mora ima pravi kretnje, da sve vidi da se kreće. Nećemo sad nema vremena, ali to su neke primjedbe kojima moramo stalno ponavljati i govoriti. Promjene, bila promjene, jedan i drugi.